Pozdrav iz Dentelija. Ja sam doktorica Martina Karlo i danas razgovaramo o jednoj vrlo zanimljivoj temi. Nakon dugo vremena što nas pitate, napokon imamo plin za smijanje. To je spas za sve vas koji imate dentalnu fobiju, odnosno pretjerani strah od stomatologa, gdje jednostavno na bilo koji način psihološke potpore ne možete prijeći taj vaš strah. Zato je s nama danas ovaj naš slatki aparat tu, koji u sebi ima kisik, čisti kisik i ima dušikov oksid. Dušikov oksid poznat je kao inhalacijski sedacijski plin koji je vrlo siguran. Što to znači? On preko pluća ode u krv, djeluje tamo gdje treba, na naše opuštanje, relaksiranje, na jedan osjećaj euforije lagane, često izaziva smijeh i zato se zove plin za smijanje i istim putem vrlo brzo nakon njegove primjene izlazi van. To znači da taj tren kad mi izgasimo aparat, da vi već nakon 1 minute prestane djelovanje, možete voziti automobil, odnosno vaša djeca su sigurna za nastaviti normalni život, ići u vrtić, ići u školu i tako dalje. Što je važno znati? Važno je znati da su jako male nuspojave, skoro ih nema, naravno literatura uvijek mora naći neke sitne nuspojave kao što je mučnina, neki ljudi nemaju dobar detoksifikacijski sistem ni za šta, pa tako ni za ovaj spoj, ali to su više genetske stvari koje su predodređene, ali u generalnom planu on je namijenjen za svih. Ono što roditelji moraju znati za sebe, naravno i za svoju djecu koja će češće ići na aparat, je da moraju biti 6 sati na tašte i 2 sata prije da ne smiju nikakvu tekućinu piti. Oni koji ne smiju ići na zahvat su djeca koja su prehlađena ili ne mogu disati na nos, imaju nekakve plućne opstrukcije, jer onda plin ne može proći i ne može djelovati. Bezopasan je u smislu da samo želimo taj strah koji se događa maknuti, tako da možemo pristupiti zahvatu. Još uvijek nam treba anestezija, iako plin djeluje lagano analgetski, što znači da će vas manje boliti ubod, što znači da će vas biti briga kad vam mi damo injekciju. Jer već u stanju opuštenosti, relaksiranosti, kao da plovite negdje, vi ne doživljavate taj ubod anestezije toliko dramatičnim kao što bi to bilo bez plina. I doktor i asistent cijelo vrijeme monitoriraju vaš tlak, otkucaje srca, znači aparat bilježi apsolutno sve podatke i uvijek ste vrlo sigurni u našim rukama. Može se koristiti do nekoliko sati, iako mi preferiramo koristiti za jedan dentalni tretman i onda napraviti više toga, ako se dijete boji. Može se koristiti u nekoliko puta, ali onda moramo napraviti pauzu 6 mjeseci. Što znači, ako dijete ima nekakve popravke, to ćemo odraditi u 2 do 3 puta sa dušičnim oksidom, sa plinom i onda polako ćemo opet dijete pokušavati prilagođavati bez dodatnih zahvata u smislu aparata. Što roditelje još mora zanimati? Roditelje mora zanimati da smo prisebni cijelo vrijeme, da postoji komunikacija i da plin djeluje odmah. Znači taj tren kada dijete ili odrasli počne udisati nježno prvo kisik i nakon toga plin, djelovanje je instantno. I onda polako mi pratimo koliko je dijete opušteno i kada je spremno za dentalni zahvat. Da li je to nešto što bih ja preporučila? Je. Da li je to nešto što bih napravila svom djetetu? Ukoliko stvarno postoji fobija, a moramo popraviti zube, jer zubi ipak utječu na cijelo zdravlje i mogu ugrožavati daljnji rast trajnih zuba, jer ne želimo non stop biti pod antibioticima. Ne želimo da djeca 5, 6, 7 godina hodaju okolo sa procesima, sa pokvarenim zubima, jer to ima daleke reperkusije na cijeli njegov organizam mali. Dakle, u tom trenutku primjena sedacije na ovaj način je metoda izbora i ja se zapravo jako veselim jer toliko smijeha sa strane roditelja, sa strane djece i napokon da riješimo zube i napokon da i odrasli se možda usude na nekakav veći kirurški zahvat kojeg su se libili upravo zbog strahova. Tako da idemo. Me pacijenti pitaju zašto nemamo opću anesteziju kao uslugu. Osobno, ali to je uistinu moj osobni stav, nisam pobornik opće anestezije za dentalne zahvate jer mislim da je utjecaj anestetika koji se koriste puno veći
i sa većim rizicima nego što je to kod, na primjer, dušičnog oksida, odnosno inhalacijskog sedacijskog plina. Ovdje uistinu je toksičnost toliko mala i, na primjer, ako vas zanima, dušični oksid kao plin je plin koji uopće ne ulazi u sustave jetre i u ostale sustave organizma, nego uistinu samo kroz pluća u krv do određenog cilja djelovanja i istim putem vrlo, vrlo brzo natrag. Mladi ljudi i mladi organizmi po sebi imaju zaštitne mehanizme uklanjanja bilo kojih toksičnih stvari iz organizma, pa tako i ovu malu količinu dušičnog oksida. Postoji prirodni glutation kao najveći antioksidans. Mi stariji zbog stresa, utjecaja, vremena i tako dalje gubimo taj mehanizam zaštite. Tako da svi ljudi iznad 40. To je nešto što ja mogu preporučiti, mogu uzimati dodatni, na primjer, glutation da bi eliminirali što brže ovakve vanjske stvari koje unosimo u organizam. To može biti zeolit, može biti glutation s kojima si možemo pomoći ako baš želimo paziti na zdravlje, a to je uistinu nešto što ja volim za svoje pacijente, tako za sebe, tako za svoje pacijente, da smo što duže, što zdraviji. Ali uistinu, od svih sedacijskih postupaka, dušični oksid, odnosno plin za smijanje, je najbezbolniji i najjednostavniji i najmanje škodan za vaš organizam. Zato i je najprimjenjeniji u svijetu dječje stomatologije i sve ordinacije, ako ćete vidjeti po svijetu koje se bave djecom, imaju to kao standard u svojoj ponudi. Tako da evo, napokon i mi se približavamo tim svjetskim standardima i idemo našoj dječici omogućiti što bezbolnije odrastanje u svijetu stomatologije. Moraš do Martine da ti